Petinja, da. Evo, bili smo u Petinju. Danas se prisjećamo 1. rujna 1994. godine, kada se ustrojava 20. topusko i samostalnom satnijom Lasinja ustrojavaju 20. domobransku pukovniju Glina, u kojoj nastavljaju borbu za samostalnost na pozornici. Čestitamo! Tako i čućete često u politici, u državništvu, da se neki vole razmetati i govoriti kako on ima puno miliona prijatelja, sve njegovi prijatelji, državnici, premijeri. Ja dugo radim ovaj posao ili živim ovaj život i ja znam koliko u ovom poslu možeš biti izbriše, jer to naravno nije ugodno. Ja naravno nisam kritizirao, napadao, kidisao, dovodio čovjeka u neugodnu poziciju, ali sam ga pitao samo jednu stvar, jesi li ti svjesan koliko je Srba zbog ovoga što si izrekao u proljeće 95. godine, kada je manje više sve bilo jasno koliko je Srba zavijeno u crno zbog ovoga. Koliko ih je više pobjeglo, ubijeno, protjerano. Ne pitam te za Hrvate, do toga ti sigurno nije ni